našoj makeover priči nastavljamo pratiti napredak naših junaka koji su odlučili nešto promijeniti na sebi i kao novogodišnju rezoluciju odabrali makeover uz stručnu pratnju osobnog trenera. Iako prema nekim istraživanjima mnogi odustanu od novogodišnjih odluka koje donesu u prvim danima siječnja, naš par je još uvijek ustrajan i želi postići svoj cilj. Da podsjetimo, Divna želi smršaviti i oblikovati tijelo, a Siniša ojačati tijelo i dobiti na masi. Mislav, njihov osobni trener koji ima i sam iskustvo u pripremanju svog tijela jer se natječe u bodybuildingu, ali i poznatiji je kao celebrity trener u nas Hrvata, za njih ima uvijek spreman plan. Pa krenimo sa današnjim planom. Danas ćemo malo pričati detaljnije o prehrani. Sad sam vas pustio 2 tjedna da se malo uforavate u cijelu priču, sad ćemo morati malo jače stisnuti. Ti ćeš mi Divna i imate samo 3 obroka kroz dan. To će biti pretežno onako proteinski obroci, pomoći ćeš si s vlaknima, znači ješćeš neko povrće, možeš pojesti 1 voćku dnevno. A znači sva ta 3 obroka. Prvi obrok za doručak ti mogu biti nekakve pahuljice, neke zobene sa nekakvim mlijekom i izvorom proteina, one suplemente što smo dobili prošli put. Za ručak si možeš napraviti bilo kakvu salatu, recimo od postnog sira, narežeš si povrća i za večeru istu stvar. Preko dana možeš jesti znači, tu 1 voćku i možeš šaku orašastih plodova, recimo isto pojesti uz ručak, uz doručak ili zadnji obrok svejedno. Znači, baziraj to da ti je unos kroz dan manji nego što ćeš potrošiti. Siniša, na tebi je zadatak da jedeš puno i obilno. Želim da kroz dan potrudiš se oko 5 obroka. Dobro. Imat ćeš isto kod Divna ujutro nekakve zobene sa mlijekom, izvorom proteina, onih suplemenata što smo dobili prošli put. A kroz ostatak dana želim da imaš još dodatna 4 velika obroka gdje želim da uneseš ili 100 grama nekakvih gnjoka ili testenine ili riže ili ekvivalent tome bi ti bilo negdje otprilike pola kile krumpira. Kuhara. Dobro. Uz to naravno mora biti neki izvor isto bjelančevina, pošto ste oboje vegetarijanci, što mi je jako drago, želim da to bude nekakvih 300 grama postnog sira. Ok, imam jedan zadatak za vas oboje. Dobro. A to će biti da imate ubilježnice i da sve lijepo zapisujete šta pojedete. Divna svoja ta 3 obroka dnevno, a Siniša svojih 5 obroka. Želim baš da znam točno šta ste i koliko ste unijeli i onda ćete mi svaki put donositi tu bilježnicu, sve je zapisano, svi obroci. Znači već sljedeći put kad se vidimo, tu moraju biti popunjene bilježnice sa obrocima. Ako nešto zgriješite, nemojte se sramiti zapisati, to mi isto jako, jako bitno, da znam onda za kasnije kako ćemo se ponašati. Idite mi se sad više lijepo presući i idemo trenirati. Može? Nakon kratkih uputa o prehrani, vrijeme je za krv, znoj i suze. Nema napretka bez velikog rada i malo napora. Uvijek je dobro trenirati u paru, jer kao što je i našim junacima ovako lakše, tako je i mnogima, jer vrijeme brže prođe. Nakon dnevne porcije vježbi, trening je završen, a čini se da su naši junaci poprilično iscrpljeni. Te vole ništa? Da, još pre 3 dana smo radili noge, mene još uvijek vole. Stvarno? Meni noge, ramena, prsa, sad opet danas, a? Da, užas. A ništa? Mislav, ipak za njih ima još par uputa. Sad kad smo gotovi s treningom, ti moraš popiti svoju sirutku, whey protein, a ti ćeš podebljati proteinski unos sa protein 80, može? Ok, to je to. Pijte i uživajte. Nakon napornog vježbanja i prevelikog odricanja uvijek dobro dođe ohrabrenje trenera, pogotovo kada je put do cilja daleko. U sljedećoj emisiji svakako budite s nama jer pratimo nastavak naših junaka. Saznati ćemo da li su malo bliže svome cilju.